Dobar vam večer i dobro mi došli, drage moje i dragi moji. Pozdravljam vas u još jednoj emisiji One nastupaju. Malo ćemo razgovarati o potresu, ali zapravo ćemo razgovarati o životu i razgovarat ćemo o tome kako se i poslije potresa može razmišljati pozitivno i kako se može gledati daleko, daleko u budućnost i to slikati tu budućnost nekim lijepim pastelnim bojama. Dakle, čini se da je bio potreban strahovit potres da bi svi u Hrvatskoj shvatili kako se živi na Banovini u tom prelijepom kutku naše zemlje, samo 50 km udaljenog od glavnoga grada. Nakon 29. prosinca 2020. godine, kad su nam se svima pred očima rušili Glina, Petrinja, Sisak, okolna mjesta za koja možda nikad nismo ni čuli do toga trenutka, ali danas svi znamo za njih, kad su se oko tih ljudi otvarale vrtače i kad su im padali krovovi na glavu, svi smo zapravo vidjeli koliko je taj prekrasni kraj ostao nekako na margini, ne samo interesa, što je najvažnije, zapravo ostao je na margini interesa politike koja odlučuje o tome kako će se jedan kraj razvijati. Dakle, to su ljudi koji su stradali u Domovinskom ratu. Bili su prognani pa su se poslije Domovinskog rata, poslije oslobođenja vraćali. Već su jednom gradili svoj život iz početka, gradili su ga iz ruševina, a onda je došao taj potres i sada ga pokušavaju izgraditi ponovno i ne treba sumnjati da će u tome uspjeti jer ono što je njihova značajka, to je velika snaga. A biti poduzetnika, pogotovo biti poduzetnica na Banovini, nije bilo lako ni prije potresa, a danas nama izdaleka se čini da je možda gotovo nemoguće. E sad, kako žive te naše žene na Banovini, te poduzetnice, s čime se bore, kako se bore, o čemu sanjaju, ispričat će vam moje dvije večerašnje gošće, one dolaze upravo odande. Dakle, najprije pozdravljam Slavicu Crnković. Slavica je predsjednica Udruge žena poduzetnica Banovine i nju opisuju kao poslovnu ženu s vizijom i misijom, a njezina je misija i vizija, ispričavam se, to da pokuša sačuvati tradiciju, da pokuša sačuvati baštinu i spojiti je sa nekim modernim, modnim stilovima. Slavice, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Moja druga gošća je doktorica Sanja Štingl-Vlašić. Sanja je specijalistica ginekologije i opstetricije, a vlasnica je ginekološke ordinacije u Glini. Inače, to je jedina takva ordinacija na području između Petrinje i Vojnića i pokriva potrebe gotovo 4000 žena. Slavice, Sanjice, dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Pa dakle, recite mi vas dvije, kako se živi na Baniji? Slavice. Pa evo, s obzirom na ovo što ste rekli da smo vrlo blizu Zagreba, bez obzira što smo vrlo blizu i prije potresa i sad poslije potresa, živjelo se vrlo teško. Odnosno, ne bih rekla da se živjelo teško, nego da je to područje uvijek nekako na margini i da područje iz kojeg mi dolazimo je uvijek nekako nerazvijeno. Bez obzira što mi to tako ni ne osjećamo. Radimo dolje, trudimo se, družimo se. Borite i, se. Naravno, borimo se i stvaramo. Mislimo da će i poslije ovog potresa i poslije, kao što je poslije Domovinskog rata, tako i poslije ovog potresa ipak izaći ono pozitivno, ono dobro iz nas. I bez obzira na sve strahote koje su sad zadesile nas, zadesile su Zagreb, to su prirodne pojave na koje mi ne možemo utjecati. Svako to sebi shvaća i doživljava onako kako je, koliko je čovjek jak i koliko želi to potisnuti, a prevladati ono dobro. Da, Sanja. Vi ste, rekla sam, liječnica, ginekologinja, imate 4000 pacijentica, dakle na cijelom tom području, negdje blizu toga broja. Kad je bio potres, morali ste se iz doma zdravlja u kojemu vam je bila ordinacija iseliti i to pravo u kontejner. U kontejneru radite i danas i pa do daljnjega. Jasno, ovako, ono, kad pričamo koliki je broj pacijentica, to 4000 nije puno. Ja bih voljela da ima više pacijentica, da ima više ljudi, ali to ne znači da ima malo posla i da se na Banovini ne može uvijek naći nekakav internet i da u Glini nije dinamično. Meni kao i ginekologici i kao osobi koja je uvijek Glinu smatrala kao jednim velikim gradom, izazovom,
za sve moje aktivnosti koje sam inače provodila od kad sam došla u Glinu, u nekakvom društvenom životu, sudjelujući u Gradskom društvu Crvenog križa, u Centru za socijalnu skrb. Onako kako mi je dijete raslo, uvijek sam bila i u vrtiću, i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi. I uvijek sam smatrala da u takvoj jednoj sredini trebaju postojati ljudi koji su motor, koji mogu dati i koji žele dati dio svog vremena za zajednicu i za jedno opće dobro kako bismo svi živjeli bolje. I evo, zato je tu i udruga Žena poduzetnica, koja sam evo ponosna članica. Nekako od samog osnutka Slavica je bila taj inicijator, a ja sam bila onako iz pozadine uvijek podrška i nekako mi je to uvijek gordo zvučalo da na Banovini imamo udrugu Žena poduzetnica, da se okupete naše ženice, makar to nije direktno moj fah, vidjeli ste da je ovo socijala, zdravstvo, naravno tamo gdje sam ja našla dati svoj doprinos, ali zaista ovo je jedna velika stvar da imamo jednu takvu udrugu i da žene mogu se upravo obratiti za sve informacije po pitanju poduzetništva. Gospođa Slavica, ona vrlo zaista voli jako davati savjete i da se educiraju žene kako osnažiti te svoje vizije u poduzetništvu, jer zaista postoje određeni resursi gdje one mogu dati sebe u tom pogledu. Udruga koju ste spomenuli, dakle Udruga Žena poduzetnica Banovine, 2018. je osnovana prije evo, tri godine. Moram reći da sam imala veliko zadovoljstvo na poziv moje današnje gošće Slavice biti ondje na osnivačkoj skupštini i da sam vidjela zapravo 20-ak sjajnih, hrabrih, odlučnih, snažnih žena koje su odlučile živjeti u tom svom kraju i pokušati pridonijeti koliko god one mogu da taj kraj, dakle, opstane, da živi, da ljudi tamo budu. Da, s obzirom da sam, znači, od uvijek poduzetnica, najprije sam radila prije rata u dječjem domu, bez obzira na to što je to bilo fondovsko poslovanje, ali sam se jako trudila da toj djeci nekako omogućim bezbrižan život s neke financijske strane. Došao je rat, onda smo otišli svako svojim putem i našla sam se u privatnim vodama, odnosno u tom nekakvom realnom sektoru gdje sam bila glavni knjigovođa. Poslije Domovinskog rata smo se vratili kući i osnovali poduzeće. Znači, uvijek sam u gospodarstvu, u poduzetništvu i jedini problem što smo rekli našeg nerazvijenog kraja, što kad imate doticaj informacija samo s jedne strane, onda osjetite da ste ponekad okovani i želite malo šire djelovati. Zato sam nastao je Facebook, gdje sam bila vrlo aktivna i onda sam se družila sa svim ženama koje su imaju iste struke kao što to već i biva. I spojila se sa Nive Stomišić iz Pule i gdje sam bila pozvana da se učlanim u BPB Pulu. Od 2009. sam, znači, u njihovoj udruzi i jako mi je to bila dobra onako jedna šire razmišljanje o poduzetništvu, općenito o ženama i njihovim snagama i jačini. One su me potaknule, odnosno sama sam se potaknula da to isto napravim na Banovini. Najprije sam razmišljala da li bi to bila Glina, s obzirom da u Glini imam malo poduzetnica, da bi se ponovno mogle družiti, da bi se mogle razmjenjivati svoje iskustva, mišljenja, dijeliti jedna drugoj savjete. Onda sam rekla nek to bude Udruga Žena poduzetnica Banovine, pa su tu onda ušle i žene iz Petrinje, Kostajnice, sa cijelog područja Gline, zapravo. Sa cijelog područja Banovine. Da, naravno da smo bile odmah aktivne i to je ženama vrlo dobro došlo. Da, Sanja, vi ste isto odmah ušli u udrugu. Iako, kad gledam, dakle, vi ste liječnica, imate svoju ordinaciju i onda bi čovjek rekao, pa dobro, još sam jedina liječnica tamo, znači nemam neku konkurenciju, relativno mi je siguran taj prihod, ali to ne znači da zapravo niste imali jedan unutarnji motiv da se i sa te poduzetničke strane priključite ostalim kolegicama poduzetnicama da dijelite iskustva. Ja bih samo prije to, Sanja, rekla, ja sam nastojala privući žene svih profila, jer sam imala viziju da mi kao poduzetnice
ne možemo djelovati samostalno. Znači da nam trebaju žene koje će nam biti podrška i na drugoj strani. Znači doktorica je, bez obzira što ima svoju ordinaciju, doktorica i takav način poslovanja kakav je, ali isto tako te žene moraju biti poduzetne danas. Smatrala sam da je to jedan motiv. A drugi, da nam budu podrška u našim poduzetničkim vodama. Mm-hmm. Znači, tu je i doktorica i tako je. Pristala. Da, tako je, naravno. Naravno, uvijek kao podrška svakoj pozitivnoj inicijativi. Tako je to u Glini od uvijek. A s druge strane, ja sam liječnica koja sam, evo sad od nedavno, u sustavu ordinacije, a prije toga sam bila u koncesiji. Istina, brojem sa tako financijski gledano, sa malim brojem pacijenata, tako ćemo financijski gledati. Ali nekako moram reći da me uvijek u životu vukao malo taj poduzetnički duh. Pa uvijek, znači, kad sam mogla nešto još dodatno raditi, uvijek sam, neću reći da sam i morala da bi mogla to sve financijski pokriti. Znači, uvijek sam nešto još dodatno radila. Dakle, ako je to bilo potrebno za neku autoškolu predavati prvu pomoć, ako je bilo potrebno i moglo se doći do takvog posla, organizirati, odnosno predavati suradnju, odnosno imati suradnju sa školom koja je vršila edukaciju za njegovateljice, za gerontodomaćice, ono sve što je u mojoj domeni. I znači, tu je evo nekakav i taj moj mali doprinos da sam uz ove prihode koji su takvi kakvi jesu, znači u ugovorenom odnosu sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Znači, to je ono što sam drugo mogla raditi. Naravno da mi u sustavu ordinacije možemo biti itekako poduzetnici, možemo van radnog vremena, dakle ugovorenog sa HZZ-om raditi, znači i privatno. To bi teoretski u Glini zaista i moglo biti. Posjedujemo u ordinaciji zaista kvalitetnu aparaturu, sve inače odrađujemo, ali je činjenica ta da u ordinaciju dolaze zaista pacijentice iz dosta okolnih gradova, ali kad nam one dođu, mi se jako veselimo i ako žele biti naše pacijentice, onda se upišu kod nas kao pacijentice i mi imamo veći broj pacijenata, ali ako je pacijent, ako se upiše kao pacijent, onda zaista više nema mogućnosti, dakle, da se nešto odrađuje privatno. I evo, uvijek u tom nekakvom dinamičnom ovoga dijelu se nađe i taj nekakav trenutak, ono da se može ostvariti čovjek i kao nekakav motivator tog svog malog poduzetništva. Dobro ste riječ upotrijebili, to je riječ motivator, motivacija, a zapravo za žensko poduzetništvo je iznimno važno to umrežavanje, pogotovo dakle umrežavanje žena, jer jedna drugu razumijemo na jednoj razini koja možda ne postoji u komunikaciji s muškarcima, s poduzetnicima, i možemo možda i puno iskrenije slušati jedna drugu, razumjeti jedna drugu, pa i pomoći jedna drugoj. Je li to, Slavice i Sanja, naravno, ono što vi dobivate unutar udruge Žena poduzetnica Banovine? Istina. Ženi na Banovini stvarno je potrebna velika motivacija da bi bila poduzetnica. Mislim da smo zakinuti u tom dijelu odmah na početku, da je između lokalne vlasti, samouprave i nas gospodarstvenika i nas poduzetnica pogotovo, nema baš velikog kontakta. Znači, pokušavala sam ja na neke načine doći do načina kako lokalnoj vlasti predočiti što nama poduzetnicima treba. Međutim, kao ne samo u Glini i svugdje u Hrvatskoj je problem kako razumjeti poduzetnicu, jer stvara sebi prihod i dohodak, da je i to punjenje proračuna na neki način vrlo bitna stavka, a da mi na Glini smo vrlo mali poduzetnici i da taj mali dio ipak će njima koristiti. Da. To je nekako bilo, nama ženama treba vrlo velika motivacija, nama treba edukacija. Znači, ja sam spoznala kad sam organizirala udrugu Žena poduzetnica da mi uopće ne znamo oblike u koje se možemo uključiti. Da li je to obrt, da li je to poduzeće. Dakle, zapravo ono elementarne informacije vam nedostaju. Tako je, tako je. Tako je. Evo, ja sam htjela da naše sve žene koje su poduzetnice i koje žele postati poduzetnice, da dobiju prvo i osnovno
tu informaciju kako postati poduzetnik i što znači postati uopće poduzetnik. Sanja, rekli ste mi da niste rođena na Banovini, nego ste došli tamo, a onda ste tamo se i zaljubili, udali, stvorili obitelj, ostali zauvijek. Koliko sam pročitala, ne idete ni na godišnje odmore, ni na bolovanja. Pa na sreću ne idem na bolovanje, to je jako dobro. Sreća, da. Da, na godišnji ovako ne idem ono klasični godišnji, jer to je nemoguće organizirati zamjenu. Znači sada odem nekakva 2 tjedna, 3 tjedna, negdje to ne, ali naravno odem tu i tamo. Ne mogu reći da baš ne idem nikako. Koliko uspijem naći zamjenu kolege koje dođu iz Siska iz bolnice, koliko ih si mogu priuštiti, platiti da me mijenjaju, toliko odem. Ali gledajte, na to se čovjek nauči, nije to nikakav problem. Ono što ste rekli, ja sam inače posavka, znači došla sam iz prekrasne prirode, znači iz blizine europskog sela Roda, evo moram i to reći, ne smijem zaboraviti svoje Posavce, iz prekrasnog Lonjskog polja koje evo sada isto tako postalo atraktivno, evo barem u ovoj koroni kad se zapravo teško putuje bilo kuda dalje, u prekrasnu prirodu Lonjsko polje zaista se uvijek može doći sa prekrasnim sadržajima. Evo moram priznati, ako mogu do ovoga još samo jednu riječ reći malo na stranu žena. Sada je direktorica Lonjskog polja jedna mlada gospođa, jedna mlada žena i gdje se zaista vide veliki pomaci u samoj organizaciji i ponudi tog kraja. Evo ja očekujem da će to saživiti takva jedna priča i na našoj prekrasnoj Banovini. Ja zaista volim Banovinu, volim naš Viduševac. Inače Posavina je sve ravno. Ovdje sam došla ipak u jedan brežuljkasko područje. I evo ta, jednostavno je lijepo živjeti na Banovini ako imate ispunjeno vrijeme, ako imate posao koji volite raditi, ako naravno od toga imate i određenu satisfakciju, ako imate kvalitetne ljude oko sebe koji isto su tako borbeni, a zaista žene s Banovine su to dokazale kroz cijeli ovaj period. Ja zapravo sam htjela upravo to pitati obje. Kako biste opisale ženu na Banovini? Rekla sam, dakle, vaši životi ili sudbina Banovine je išla nekako iz krize u krizu ako pogledamo samo ovih zadnjih 30 godina od rata, progonstva, povratka, obnove života, razvoja nekakvog života, nada i onda se opet dogodio potres i sad opet se kreće od nekog novog početka. Da, ma gledajte, žene na Banovini inače su skromne i nepotrebno, vjerojatno nepotrebno skromne. Uz tu skromnost žene žele sigurnost na način da, ne samo žene, stanovništvo Banovine, žele sigurnost da to bude neko zaposlenje uz sigurno primanje i da o poduzetništvu slabo, niti se ne uključuju, ne žele se uključivati jer to je nešto što nije baš sigurno i stvarno nije sigurno. Iako ja iz svog ugla gledajući, bez obzira na sve što se desilo, ipak je to sigurnost. Ali radiš ono što voliš, što želiš i doziraš si onoliko koliko želiš. Znači, ja bar mislim da bi svaka žena trebala znati upravljati svojim vremenom, svojom slobodom, svojim željama. Jer kad radite ono što želite, a previše, možda previše se dajete u posao, onda se i trošite. Ali žene se vrlo teško uključuju u poduzetništvo. Uključuju se samo onda kad ostanu bez posla iz nužde. A to onda ne rezultira nekakvim željenim rezultatom. Tako je. Da. I onda se u svakom slučaju razočaraju. A druge strane, mi smo nekako vidjeli da se u kratkom vremenu možda možeš i obogatiti. A s treće strane, ja sam se uvijek pitala koja je ta granica novaca ili materijalnog bogatstva i materijalne sreće do koje mi želimo ići. Znači, kad si čovjek i zna cilj, znači ima želju, ima ljubav prema nečemu, voli raditi ono što radi i kad si kaže da mu treba samo toliko da bi imao svoje potrebe, osnovne potrebe za život, ali i te potrebe se razlikuju od žene do žene. Znači, nekome je prekrasno otići, znači ja odem u Pulu,
družim se sa ženama onda kad osjetim da mi je potreba da se družim s njima. A družim se ovdje, se dajem u svojoj zajednici onoliko koliko se mogu dati i koliko se trebam dati, jer mislim da to osjećam. I tamo na području gdje to znam i mogu. Ja bih htjela da se tako i sve žene osjećaju, jer ako je to nešto silom, onda je to vrlo teško. Da. Sanja, vi kao liječnica kontaktirate svakodnevno sa ženama raznih dobnih skupina, pa tako i sa mladim ženama. Osjećate li kod njih možda neku drugačiju, neku probitačniju energiju od ove o kojoj je Slavica sada govorila? I kad je riječ o gledanju na život i možda i kad je riječ o uključivanju u poduzetništvo, o realiziranju nekih svojih ideja ili snova? Pa, ili imate osjećaj da su još uvijek one isto onako malo zakopčane? Pa teško vam je govoriti, zapravo globalizirati, jel sve, sve postoje, znači i skupina mladih žena koje imaju, koje su entuzijastice, koje se daju, evo pričale smo i prije emisije o nekim našim mladim ženama koje su većinom, evo, pa zanimljivo je to i sad sam i sama zaključila da su većinom voditeljice određenih ustanova, ravnateljice, znači nekako smo mi tu u glini ženska, škole, tako je, škole, dom za starije osobe, da. Zapravo, evo, Crveni nekako križ. Crveni križ, da. Sve to nekako u tim našim ženskim rukama i mislim da je to vrlo čvrsto. I dakle, u sve te emocije, u to sve što se povezuje ono kao žene su, jel, ovoga, slabije i tako dalje, mislim da u glini žene zaista to, da se s njima to može demantirati. To je ta skupina žena. Imate žena iz udaljenih, recimo, sela oko Gline, koje su majke, koje su domaćice, koje vode svoje OPG-ove, koje vode svoja domaćinstva, koje se brinu za djecu. One su u svojem jednom svijetu i tu daju maksimum koliko mogu. To su sve, znači, žene koje su, ja kažem, s moje ove ginekološke pozicije u reproduktivnoj fazi života, ali moje pacijentice većinom su žene starije životne dobi. To su upravo s područja Banovine, koje uvijek kažem da je specifično. To su najčešće samačka domaćinstva, znači stari ljudi koji žive sami. Sretni su ako su to bračni partneri pa pomažu jedan drugome u tim određenim trenucima gdje ne mogu uskočiti zapravo mi s terena ili centar za socijalnu skrb ili naše gerontodomačice ili iz projekta za želi i tako dalje. Znači postoji puno, znači, institucija koje se bavi tim starim ljudima. Ali kad ih treba prevesti kod liječnika, kad im treba odnesti lijekove, znači tu smo mi ekipirani i tu odrađujemo. One kad dođu k meni, naravno da s njima imate drugačije razgovore, drugačiji pristup, one ne žele pričati o puno nekakvih stvari samo ovako, znači morate ih navesti da vam kažu određene svoje probleme. I mislim da taj jedan odnos komunikacije i da ti stari ljudi znaju da imaju u Glini, a oni to znaju, osobito preko Crvenog križa i svih ostalih što sam nabrojila, da nisu sami, bez obzira što su njihova djeca koje kuda po svijetu, da postoje ljudi u Glini koji će im pomoći i da nisu ostavljeni. Da. Prije kraja prvog dijela naše emisije, a to će biti za neke dvije minute, Slavice, pitala bih vas za ove stvari koje ste, evo, vas dvije sada otvorile o toj jednoj o tome kako žene se teško upuštaju u nešto što im se čini možda preopasno, prerizično, kao što je poduzetništvo. Mislite li da bi tu pomogla edukacija? Da. U svakom slučaju, htjela sam se nadovezati na gospođu Sanju. Žene koje ona nabrala su žene koje imaju siguran posao. Znači, žene iz nekog drugog, nisu privatnice. Mm-hmm. Znači, one nisu opterećene s tim da li će imati hoće li zaraditi dovoljno. Tako je, da li će. To u svakom slučaju je sigurnost. Žene poduzetnice koje sam okupila, baš to sam htjela spojiti, da žene poduzetnice nisu zapostavljene u svom dijelu, jer da pače, vrlo su vrijedne jer skrbe o sebi i svojoj obitelji. Ali nemaju vremena se dotjerati, nemaju se vremena negdje eksponirati jer ih čeka njezina obitelj, njezino poduzetništvo, jer umjesto njih neće to niko obaviti. Vrlo je bitno
da možda žena, da, nama ženama na Banovini, pa i meni, ja sam ekonomske struke i uvijek sam se družila i više se eksponirala, recimo, ali ženi je na Banovini prvo i osnovno treba edukacija socijalne vještine. Mm-hmm. Gdje se ona mora dići kad predstavlja svoj proizvod, gdje se ona mora dići i reći ja sam taj ta, radim to i to i hvaliti svoj proizvod. To je meni problem, mm-hmm. jer koliko god sam zaljubljena u svoj proizvod, u ono što volim i radim, sposobnost, moja menadžerska prodajna sposobnost je vrlo zakočena sam, jer sam odgojena na način da ne smijem se hvaliti. Ne hvaliti, ali gdje je ta razlika između hvale i reći da je to stvarno dobar proizvod i da je to ljubav. Ovo što ste sada rekli, rekla bih zapravo da moramo pobijediti same sebe, tako a o je. Tome kako pobijediti same sebe pa i kroz rad u udruzi ćemo razgovarati nakon kratkog bloka reklama. Drage moje i dragi moji, vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama. Evo nas ponovno u studiju emisije One nastupaju. Moje večerašnje gošće su došle iz Gline, s naše Banovine. To su Slavica Crnković i Sanja Štingl-Vlašić. Sanja, evo s vama ću početi ovaj dio emisije. Dakle, osim što ste u udruzi žena poduzetnica, vi se bavite dosta humanitarnim radom na svome području, u svome gradu i članica ste udruge Sveta Agata, je li tako? Udruga se bavi pomaganjem ženama oboljenim od karcinoma dojke u pravilu. Tako. Imate i neke humanitarne aktivnosti. Mi smo ovdje donijeli jednu lijepu majicu, pa ćete nam vi ispričati što radite i kakva je to posebna majica. Evo, sa zadovoljstvom. Evo, ja sam predsjednica udruge Sveta Agata Glina, koja je osnovana 2019. godine. Jako sam sretna zapravo što smo osnovale udrugu. To je ekipa žena koja dugi niz godina se u Glini bavi i apelira na prevenciju, na očuvanje zdravlja. Tako da smo te 2019. godine samo se formalizirale i nastavile dalje raditi. Udruga, glavni cilj udruge je pomoć ženama oboljelim od raka. U svom nazivu imamo dojku, ali zaista znači to je pomoć svim ženama koje su oboljele od raka s područja Gline. Kako im pomažete? Pa ovako, mi smo znači od samog svog osnutka u svojim programima projecirali, odnosno zamislili i provodimo to. Znači, provodimo različite humanitarne akcije, prikupljamo sredstva i znači dajemo svojim ženama, znači oni, osobito one koje su socijalne, znači u potrebi, znači koje nemaju određenih mogućnosti, dakle dostupnosti kvalitetnog liječenja. I znači evo, moram sad spomenuti evo barem ovih par zadnjih akcija koje smo imali od kad nas je pogodio i potres, znači kad smo još dodatno od same korone, kad smo bile ugrožene, pa smo u tom periodu znači ženama davali zaštitnu opremu koje su išle na kontrole u Zagreb na klinike. Znači to je bilo nešto sužene naše aktivnosti u toj godini zbog korone, ali znači sada u vrijeme katastrofe, u vrijeme potresa provodili smo akcije znači sakupljanja financijskih sredstava gdje su nam se pridružile dakle udruge sestrinske iz cijele Hrvatske. Skupile smo značajna financijska sredstva i podijelile 50, u javnom pozivu je bilo 50 žena koje su se javile s karcinomom sa našeg područja i sve su dobile jednaka financijska sredstva. To je onako bilo iz razloga da im damo jednu financijsku injekciju da u ovoj katastrofi barem nešto učine za sebe. A i velika je to nada koja im zapravo s vaše strane dođe u njihovo srce i dušu. Ne? To smo mogli zato što su to prepoznale dakle udruge iz cijele Hrvatske, a inicijativa same te humanitarne akcije za našu Agatu je bila od naše udruge Sve za nju i Sveta Margareta, ovaj iz Zagreba, ovaj iz Dubrove, koje su nam zaista uvijek na pomoći i one su prve znale koliko smo u nevolji, koliko pomoć treba i koliko treba našim Sanja, ženama. Rekla sam, evo imamo tu jednu prekrasnu majicu, ona je isto dio jednog humanitarnog projekta namijenjenog upravo prikupljanju
prikupljanju novca za potrebe Svete Agate, odnosno za korisnica vaših usluga. Tako je. Dakle, to je sad jedna od naših zadnjih. Između toga je bila online aukcija slika koja nam je donirala naša članica slikarica Silverija Prpić. Znači, tu smo skupile značajna financijska sredstva, ali ta sredstva idu, znači, upravo su namijenjena za prijevoz onkoloških pacijentica na kemoterapiju, izračenje i na kontrole. Upravo sad u vrijeme korone, kada znamo da sanitetski prijevoz je preopterećen i htjeli smo, znači, sa tim prijevozom, znači, pomoći ženama da im je to što lakše putovati do Zagreba. Tako i ova majica, znači, ona je zadnja naša humanitarna akcija koja je sada u tijeku. Znači, osmišljena je s ciljem da se prikažu sve patnje žena u našoj Glini. Pa evo vidite ovdje, znači to je žena koja je raspucala, može se reći, u potresu, ali ne samo, znači, u potresu, nego raspucala sve one... Raspucala je, like, tako raspucala, ali se drži. Ali nije se drži, raspala, konture da. Se nikako nisu raspucala i to se vrlo čvrsto drži. I zapravo ona je simbol stradanja i simbol borbe i oporavka i vjere u bolju budućnost, jer ta žena gleda, znači, u portal glinskih vrat, crkve Svetog Ivana Nepomuka koja je srušena, a ostala su samo ta vrata. I znači, to je jedna vjera u bolje i u bolju budućnost sa tom snagom i tom održivosti u kojoj ona je. Tu se nalaze i stihovi hrvatske Tako himne. Tako je, to je jako značajno za nas Glinjane. Iz razloga to nikako nismo mogli zaobići, da to postoji i da napišemo na toj majici, da poručimo i da kažemo da je Lijepa naša glazbena u Glini i da se to povezuje sa Glinom. I to smo htjeli objediniti, da je to jedan simbol Gline, jedan simbol snage, da šta god nas tuče, da zaista se mi oporavimo i da vjerujemo da ćemo nakon potresa. Koja je napravila ovo? Slikarica, dakle, to je akademska slikarica, Kristina Mareković iz Siska, koja je imala sa našim idejama puno strpljenja i to sve objedinila. I evo, i zahvaljujem joj ovaj puta. Evo, ja ću sad iskoristiti isto tako priliku i reći da se ova majica može kupiti i online, dakle, preko Lumer Shopa u Splitu. 50 kuna od svake prodane majice je namijenjeno potrebama Svete Agate koja brine o onkološkim pacijenticama u Glini. Upravo tako. Slavice, moja draga, vas ću sada pitati o udruzi Žena poduzetnica i o tome što ste vi radile zadnje 3 godine. 3 godine su, dakle, puno je to vremena i puno se toga može, puno ste i radile. Priključile ste se jednom programu koji se zove Ženska perspektiva, namijenjen je upravo poticanju poduzetništva i posebno je vrijedan za žene, za poduzetnice koje žive u nerazvijenim krajevima Hrvatske. Nažalost, Sisačko-moslavačka županija spada u te dijelove. Što ste sve kroz Žensku perspektivu zapravo dobili? Da, Ženska perspektiva je projekt koji nam je došao ko melem na ranu. Naših 10 poduzetnica se uključilo u 60 poduzetnica Ženske perspektive koje su iz nerazvijenih županija dobile ono osnovno edukaciju, radionice i studijsko putovanje koje smo zajedno odradile, umrežavanje i spajanje žena Istre, Banovine i Slavonije. Projekt je trajao 2 godine. U projektu smo dobili stvarno osnovne edukacije o samom poduzetništvu, znači socijalnih vještina predstavljanja sebe i svog proizvoda. Dobili smo o marketingu, o prodaji, znači, o označavanju proizvoda. Znači, da se nadovežem na ono što ste govorili prije naše kratke stanke. Zapravo, pokušali su vas naučiti onim vještinama koje vam kažu da nije sramota reći da je nešto što radim dobro. To je moj proizvod, stojim iza njega. Ne znači, ako govorim o njegovoj kvaliteti, da se hvalim. Tako je. Mi smo vidjeli u biti, s tim projektom smo dobile saznanje gdje se uopće nalazimo mi kao poduzetnice i vidjeli smo da nismo baš nešto niti educirane, niti znamo nešto o svojim proizvodima, niti imamo ideje. Sve to smo dobile, ojačale smo u svakom slučaju. Dobile smo dobre edukacije koje treba i dalje razvijati. Na studijskom putovanju u Istri su nas primile žene poduzetnice iz Istre i ispričale nam svoje priče kako su počinjale i isto im nije bilo teško. Nije bilo lako. Jedino što su žene
u Istri na razvijenom području, razvijena regija i imaju gdje prodati svoj proizvod, jer mi smo em nerazvijeni, em malo područje i još usto svoje proizvode mi ne možemo prodati na svom području, nego moramo ići van Banovine. I to je vrlo teško. Naravno, ženska perspektiva nas je naučila da u biti imamo svoj proizvod, ali nemamo proizvod koji možemo ponuditi na tržištu. Nemamo ga označenog, nemamo ime napisano, znači nemamo marketing. Znači zapravo imate sirovinu koja još nije oblikovana kao konačan proizvod. Tako je. Iako smo mi mislili da imamo. Da imamo svega. Mi imamo na Banovini velik potencijal. Ali o tom potencijalu samo pričamo. Mi ga ne koristimo još uvijek. I ja želim da jesu li to se promijeni. Jesu li to žene koje su se okupile u udruzi poduzetnica, jesu li shvatile sve te nijanse o kojima govorite? Je li im se otvaraju oči kad je riječ o problemima i o tim nedostacima da, koji su važni? Da, itekako su otvorene jesu, oči. Ta ženska perspektiva nam je, ne ta, nego stvarno nam je ženska perspektiva jedan projekt koji nas je jako osvijestio. I naravno, ali ako to nakon ženske perspektive puno se toga izdogađalo i mi smo stagnirale. Znači, sve ono što smo možda i naučile, što smo krenule, desila se korona i zaustavila. Znači, u ženskoj perspektivi mi smo dovele i žene iz Slavonije i Istrije na našu Banovinu. I one su oduševljene Banovinom kao što smo i mi oduševljene, jer i mi zračimo pozitivom i ljubav prenosimo. Najlakše je zavoljeti nešto ako ti neko drugi priča koliko voli to. A mi smo to prenijele i Slavonkama i Istrijankama. Prenijele smo to na način da smo organizirale. Mi smo otišle u Istru i BPV Pula ima jedan svoj proizvod, a to je Lobbying for Shopping. To je solidarno kupovanje i prodaje proizvoda između sebe, između poduzetnica. Mi smo prihvatile Lobbying for Shopping, svoje proizvode odnijele u Istru. Isto tako organizirali u Glini aktivni dan gdje je stvarno ostao dan za pamćenje, gdje nas je lokalna samouprava jako dobro podržala i došle su nam i Slavonke i Istrijanke u našu Glinu. Vrlo dobro smo to izorganizirali. Željeli smo da to bude kao što smo se i nazvale, da smo udruga žena poduzetnica Banovine i da aktivni dan bude prošle godine, odnosno 2019. je trebao biti u Petrinji. Međutim, korona je sve zaustavila da. I mi nismo išli dalje. Promijenila je zapravo sve što smo planirali. Da. Tako je. Kad spominjemo Banovinu i tu njezinu ljepotu, ne mogu se zapravo ne sjetiti, evo i ja sama sam godinama išla na skijanje i bila sam i u Austriji, i u Italiji, u Južnom Tirolu i vidjela sam te prekrasne krajeve, krajolike, koji izvan skijaške sezone, dakle kad nema snijega od Uskrsa do 10. 11. mjeseca, nude ljudima ono što im sigurno može ponuditi Banovina, jahanje, hodanje, pješačenje, bicikliranje. Dakle, tamo se zarađuju milijuni i milijuni eura. Ljudi ostaju na svojim ognjištima, malo poduzetništvo se razvija. Jel vas dvije, evo Sanja s vama ću krenuti, a Slavice vi se slobodno nadovežite, jel vas dvije vidite recimo takav potencijal Banovine i kad razmišljate o tome da je to kraj s jedne strane silne ljepote, a s druge strane spada među strašno nerazvijene hrvatske krajeve, koliko je to zapravo teško i nepravedno? Pa ja sigurno vidim, ali zapravo moraju se odraditi određene stvari prije toga. Znači sigurno da bi u doglednoj budućnosti se to trebalo postaviti kao jedan od ciljeva. Ali nekako mislim zašto kasnimo, zašto to već nije tako.
Zato što je nas na Banovini malo i možda smo pretihi bili. Možda smo bili pretihi, premalo nas je da upravo to prezentiramo i da znate, lako se, ako ne tražite, ako ne apelirate neke stvari, da, ja mislim da neće možda dati, neće nam niko dati. Sad se je čulo za Banovinu, evo nažalost je bila ta katastrofa i je katastrofa i nekako puno ljudi je čulo za taj kraj, puno čulo, evo koliko puno ljudi je samo došlo, čulo puno ljudi i došlo je došlo i vidjelo, evo pa koliko je samo ne bi čuli sigurno za ginekologiju Glina da nije bilo kontejnera i da taj kontejner neće biti sigurno još i u doglednoj budućnosti, da se ne zavaravamo, ali to je stvarnost koju treba prihvatiti. Ali isto tako treba misliti pozitivno i raditi prema, postaviti si određene ciljeve. Ako nam je cilj, znači razvijati turizam, OPG-ove, proizvodnju zdrave hrane na području Banovine, onda to treba postaviti kao jedan dugoročni cilj. Ništa se ne može preko noći. A da bi uopće realno bilo postaviti taj cilj, treba riješiti infrastrukturu. Mm-hmm. Mene jako veseli. Znači, mi dugo godina govorimo o toj našoj cesti, jer ako nemate cestu, onda zaista cesta je život. Znači, taj autoput, pa ta brza cesta, to je nešto što će doći možda malo dugo, nama je sve dugo i dugo čekamo, ali to će biti prva jedna po meni prekretnica koja će otvoriti put prema našem kraju. I ne samo to, onda znači, treba srediti infrastrukturu da ta Banovina bude privlačna za život ljudima koji upravo vole ovo što ste vi rekli, koji vole prioritetno živjeti s prirodom i u prirodi, koji to jako cijene. Rekli ste i sami, mi nismo daleko od Zagreba. Nama fali upravo ta infrastruktura za koju ja vjerujem da će do toga doći. Samo koliko ćemo biti mi u mogućnosti biti strpljivi da do toga dođe i planski na tome djelovati, to je pitanje. Vi, ali morate, znam da vi morate biti glasni, a sve ovo što govorite treba doći do onih ušiju. Da, da, ja mislim da, da bi trebalo odluke, i da će doći i da će puno, upravo kad se riješi ta infrastruktura, da će postojati određeni projekti i da mladi ljudi prepoznaju da je tamo kvalitetno živjeti. Sada doći na Banovinu i živjeti, odlučiti živjeti. Ovog trenutka možda bilo bi preoptimistično reći da je privlačno. Tamo postoje veliki izazovi i mislim kad se riješi upravo ovo što sam govorila, sigurno će Banovina biti jedno atraktivno mjesto za život. Da. Evo, nadam se da nisam preoptimistična, Slavica će me ovoga sigurno dopuniti, ali ja zaista u to Slavica vjerujem. Slavica će malo ohladiti. Da, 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 da. Slavica, baš kad sam evo spomenula te primjere koje sam vidjela i sama na tim skijanjima, tamo je, u tim zemljama je zapravo jako važno to što je na državnoj razini su doneseni zakoni i financijske mjere koje su omogućile da ljudi tamo ostanu, da razvijaju te svoje male biznise. Proželi su se poljoprivreda, turizam, gastronomija, dakle oni prodaju svoje, ono što proizvedu i zapravo idu naprijed. Pa znate, ja sam se jedne godine, sad više ne znam ni koje godine, drznula malo dalje ići, pa sam se kandidirala za gradonačelnicu Gline. Nisam se kandidirala iz razloga da sam bila nesvjesna da ja neću proći za gradonačelnicu, ali sam napisala projekt svoje viđenje Gline. Napisala sam, stavila sam u krug Glinu i onda sam sa strane stavila onako što Glinu čini. Znači, čine ju ljudi koji znaju raditi poljoprivredu, koji se bavili stočarstvom, imaju svoju zemlju. Takvo smo brežuljkasto područje kakvi jesmo. Kad sam vidjela da se mi u biti bavimo nekakvim turizmom, ali ga treba samo kanalizirati u nekakve okvire kakve mi želimo. Znači, ja nisam razmišljala da mi trebamo imati skijališta, sanjkališta ili ne znam nija kako razvijeno, ali sam, to se znači nisam prepisala kako to naši kandidati čine i onda sam to kopirala u nekoliko primjeraka. Ja ne znam da li je iko pročitao to. Ako tad su bili predpristupni fondovi, to sad ništa ne vrijedi što je onda vrijedilo. Međutim, naravno da to niko nije vidio i
To su ideje, ali i same ideje kod naših ljudi na Banovini, kod žena, što sam ja prepoznala, da se boje reći svoju ideju. Zašto se boje? Ali nisu ni ustrajni. Da. Jer gledajte, ja imam ideja, stvarno ideja. Ali te ideje ne mogu provesti sama. Ali ako ih i uspijem provesti, to neće, moram biti odmah svjesna da to neće biti za mjesec dana, ni da za godinu dana, nego će to biti dugoročno što moramo raditi. Jer moramo biti uporne, moramo biti hrabre, moramo biti ustrajne u svemu tome. Moramo biti samopoštovane na kraju krajeva. Jer vrlo je hrabro kandidirati se za gradonačelnika kad vam neko kaže da mu mičete njegove birače ili tako nešto što ja smatram da uopće nisam. Ali sam htjela da se vidi da, evo, recimo, doktorica je spomenula himnu, pa zamislite jedan festival, međunarodni festival himne u našoj Glini. Pa onda znam da naše područje, kao što ja volim svoje ruže, odnosno mi u Viduševcu kažemo rože, pa oživjeti svoje rože na nekakvu turističku atrakciju, turističkim dijelom, da napravimo festival tih ruža, da napravimo neke aleje ruža u Viduševcu ili bilo gdje i da se da u tom trenu proizvode, odnosno izlože svi proizvodi koji bi mogli biti od ruže. Pa da, znači, x ideja koje bi se mogle uklopiti u turističku, ja o turizmu pričam u Viduševcu već dosta dugo godina i oni me samo gledaju. Jer da bi prihvatili nešto, morate biti educirani o tome. Morate šire gledati, morate se družiti, umrežavati. To želim s udrugom žena poduzetnica. Znači, želim da poduzetnice svoje... Vi ste se, sad je u tijeku i prijava za jedan EU program, je li tako, europski program, radimo lokalno, mislimo globalno. Tako je. S obzirom da sam ja u Svetoj Agati isto članica i u nadzornom odboru udruge Sveta Agata, Sanja je pozvala i rekla je da se želimo s udrugom Sveta Agata naticati, odnosno prijaviti i aplicirati na taj projekt. Odmah sam rekla na tom sastanku da mislim da bi se trebala i udruga žena prijaviti i da obo dvije udruge apliciraju na nešto, jer više dovest nekog, više ljudi, više materijalnih sredstava, više razmjena iskustava, razmjena svojih ideja, na kraju će rezultirati i nekakvim rezultatom. Da, što više znanja i više informacija, zapravo onda se i ta hrabrost pojavljuje o kojoj govorite da sada nedostaje tako kod je, žena. Tako je. Pri kraju smo emisije, Sanja, želim vas pitati, evo, i na temelju ovoga što ste i vi malo prigovorili, a što je govorila i Slavica o razvoju zapravo tog potencijala koji je negdje, ono negdje ispod površine, treba ga razigrati, treba ga dignuti. Vi kao liječnica govorite da je problem toga kraja sigurno veliki demografski. Inače je malo ljudi, dosta je starijeg stanovništva. Kazali ste da imate godišnje negdje 100-tinjak trudnica. Da, znači malo da, se malo. Zapravo djece rađa. Izrazili ste i u kontekstu potresa bojazan da bi moglo doći do još većeg pada stanovništva ukoliko se o tome problemu ne počne voditi računa. Pa tako je upravo ono što sam i govorila. Znači, pitanje je kakva će biti dinamika, znači, obnove, znači, ovog stambenog fonda. Da li će to biti dovoljna brzina da zadrži ovo stanovništvo koje je ostalo na području Gline? Ako se to bude donekle poklopilo, znači, ja vjerujem da ćemo mi zadržati ovaj broj stanovnika koji imamo do sada, ali to neće biti dovoljno. Znači, za ovo sve što smo mi pričale, za poduzetništvo, za izgradnju infrastrukture, znači za sve ovo što smo do sada rekli, znači, za to trebaju ljudi. Ako nema ljudi, onda zaista ništa. Sve je besvrijedno. Da. Evo, ja ću samo napomenuti što se tiče mojeg posla i ginekološke ordinacije. Moja ginekološka ordinacija je sufinancirana. Što to znači? Ono smo pričali. Znači, sve što nam je vrijedno i što nam je potrebno u određenom kraju, znači, treba pokazati interes sa viših distanca da to jasno. Tu i ostane. Jasno. Je da je to mali iznos, da je to sve simbolično, no međutim, ta ordinacija je sufinancirana od strane Hrvatske
Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, jer je važno da na području Banovine, odnosno u Glini, žene imaju ginekologa. Jasno, evo, jasno. U tom kontekstu poduzetništva i svega, evo, mislim da treba razmišljati. Apsolutno. Drage moje, evo, došli smo do kraja emisije i imamo još vremena za jedno malo slatko iznenađenje ili za jedan mali slatki dar na kraju emisije našim gledateljicama i gledateljima. Dakle, Slavica voli čitati poeziju i evo za kraj, Slavice, vi ćete nam pročitati jednu pjesmu, je li tako? A s obzirom da smo se bazirali na žene poduzetnice, žene humanitarke, uglavnom, žena je uvijek tak oko koje se vrti svijet, ja bih rekla. Pa imam pjesmu Ti i žena. Zapamti, žena je uvijek tajna, bila mlada ili stara. Žena je ono što u tebi tinja, ne sagorijeva. Žena je ono što si ti sam, a ne bi želio biti. Žena je zagonetka i kad je odgonetneš. Žena je ono što nikako ne bi htio, a opet je tako silno hoćeš. Žena je ono što prezireš, ali je duboko u sebi ljubiš. Žena je tvoja mora, tvoja strepnja i kad je uz tebe i kad si sam. Ženi pronalaziš bezbroj mana i slabosti, samo da bi se istakle tvoja snaga i vrlina i da bi u toj nadmoćnosti još više za njom čeznuo. Žena je ono što ne možeš smisliti, ali ipak ti je neprestano u mislima. Čak kad joj se rugaš, kad je kudiš, čak i kad je povrijediš, ti je opet protiv samog sebe neizmjerno voliš. Žena je ono što ti smeta, što te opterećuje, što ti dosađuje, ali bar jednom u životu patiš za njom i ne možeš bez nje. Ženu možeš pobijediti snagom tijela, ali je nepobjediva u filozofiji srca. Srce je kolijevka ljubavi i zato si zavidan jer ne umiješ tako predano voljeti. Žena je ono što te plaši i zato je negiraš, jer žena je tvoja najveća slabost i protiv nje ne možeš ništa. I kad je poričeš i kad sve pokreneš protiv nje, ti si zapravo protiv samog sebe. Jer žena i ti ste jedno, isto vam je porijeklo, od istog ste izvora potekli, a i tamo ćete se opet stopiti u jedno. U svojoj razmetljivosti poklanjaš joj djecu, mušku grubost i tek ponešto emocija. I u strahu pred njenom ustrajnošću ti se vječno braniš, boriš, odupireš. A jedino je žena, osim Boga, sposobna da te takvog samouvjerenog, samodopadljivog i nadasve sebičnog voli duboko, pokorno i odano. I kao muža, i kao gospodara, i kao Boga. Slavice, hvala vam lijepa. Evo ovim stihovima pjesnikinje Dragice Vitas opraštamo se, drage naše gledateljice i gledatelji, s vama i do sljedećeg tjedna. Ja vam želim doviđenja.